18. Međunarodni festival Čipke u Lepoglavi zatvorio je svoja vrata posjetiteljima za ovu godinu. U izložbi Čipke iz 13 zemalja organizatori su pripremili bogat popratni program. Velik odaziv posjetitelja zabilježuje koncert Sandre Bagarić i Darka Domitrovića, te nastup dubrovačkog folklornog ansambla Linđo. 18. Međunarodni festival Čipke u Lepoglavi zatvorio je svoja vrata posjetiteljima za ovu godinu. Usli izložbe Čipke iz 13 zemalja. Organizatori su pripremili bogat popratni program. Velik odaziv posjetitelja zabilježio je koncert Sandre Bagarić i Darka Domitrovića, te nastup dubrovačkog folklornog ansambla Linđo. Uz brojne posjetitelje 18. Međunarodnog čipkarskog festivala, izložbe Čipke iz brojnih evropskih zemalja, obišla je i operna pjevačica Sandra Bagarić, koja s ponosom nosi titulu ambasadorice ovogodišnjeg čipkarskog festivala. Posebno je se svidio nakit od Čipke koji je bio tema festivala. Pa kako Merlinka kaže, žene je dijamante, nakit, čipka i sve ostalo. Dakle, ova ogrlica, ja mislim da govori više od riječi. Stvarno je impozantna, grandiozna, ona baš govori, stvarno je prekrasan filigranski rad. Jako mi se sviđa, nemam što više reći. Sandra Bagarić sa svojim suprugom pijanistom Darkom Domitrovićem u Lepoglavskoj crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije održala je prigodan koncert koji je oduševio posjetitelje. Koji se sastoji od sakralnog dijela i ovako jednog svjetovnog koji je naravno smije biti u crkvi, dakle nećemo baš plesati čardaše na oltaru, ali onako malo popularnih evergreena, onako da ljudima je poznato. Sad mi je par tu gospođa rekla, jao, mi vas tako volimo, vi ste tako uvijek nasmijani, mi vas gledamo, vi se uvijek smijete. Ovo će biti jedan malo ozbiljniji program s obzirom da nam je evo mjesto crkva, a kad bude negdje onako otvoreni prostor, onda ću ja doći u Lepoglavu da se smijem. Zahvaljujući Čipki UNESCO-vom nematerijalnom kulturnom dobru, Lepoglava je stekla brojne prijatelje. Jedna od četiri festivalske večeri tako je bila rezervirana za prijatelje iz Dubrovnika, folklorni ansambl Linđo koji djeluje već pola stoljeća. Do suradnje Linđa i čipkarskog društva Danica Breslar došlo je lani na 10. UNESCO-ovoj konvenciji nematerijalne baštine koja je održana u Dubrovniku. I cijela ta manifestacija i upis Linđa u nematerijalnu baštinu i mrežu ICCN društava također i želja da se čipkarsko društvo tome pridruži. Mi smo se nekako sprijateljili i počeli tu našu zajedničku suradnju. Zaista veseli nas što smo večeras došli tu i što ćemo biti ove manifestacije. Ja kad sam ih prvi puta čula u Dubrovniku, kad sam prvi put vidjela kako oni plešu, ono što mi je prošlo kroz glavu, kad će oni u Lepoglavu, da li će oni nama doći u Lepoglavu, onda se desila ta suradnja, pa razgovori, pa mogućnosti da oni u nama uveličaju naš međunarodni festival Čipke, ova je kulturna manifestacija pod zaštitom UNESCO-a. Linđo također njeguje ovu svoju folklornu kulturnu baštinu, tako da nije puno trebalo da se i povežemo i da se dogovorimo o našim nekakvim zajedničkim evo nastupima. 50-ak plesača folklornog ansambla Linđo koji je postao prepoznatljiv brend u razvoju turizma Dubrovnika u Lepoglavi održalo cjelovečernji koncert. Lepoglavske čipkarice koje su česte i rado viđene gošće u Dubrovniku svojim će dubrovačkim prijateljima posjet uzvratiti već tijekom ovog tjedna.